tri kaznena djela teškog ubojstva za koje se okrivljeni Filipu Zavadlavu tereti. Presuda je ukinuta, u odnosu pokazali kako su u stan obitelji Zavadlava dolazili osobe koje su u stanu s kandidatom udavale drogu. Ne bi vam nitko govorio o tome, samo ću vas moliti da uključite tipu kad budete odgovarali o objektivu. Znači, što se tiče imena, meni su imena nepoznate osobe po imenima, a te informacije sam dobio većinom kada bi razgovarao sa članovima obitelji. Najčešće je to bio tata i Filip i imam i najmlađi sin Anton. Jednom prilikom je Filip spomenuo tu situaciju koja se odigrala na Mateušci, a da li on spomenuo imena, nisam siguran, meni nisu značile ništa jer su mi osobe bile nepoznate. Znači, dopuštate mogućnost da vam je kazao imena, ali ne sjećate se jer vam nisu bile poznate? Ne sjećam se uopće imena, jer u principu se radilo o meni nepoznatim ljudima. Znači, ništa vezano za drugačka. Pritisnika. Tam pritisnika, okej. Okay. Znači, ništa vezano za ove drugačke, već jedno mi je bilo to povezano sa drugačkojima koji su se odvijali tijekom prethodnog mjeseca, znači tamo u 12. mjesecu, kada je Filip zapravo se pripremao za odlazak na brod, za položio ispite tamo diversa učilištu za odrasle i gdje mu je nekako nestalo novaca, pa je postala sve veća nesigurnost da li će do ukrcaja uopće doći i gdje će on završiti vezano za tu financijsku situaciju. To su bili isključivi teme naših razgovora. Za ove neke druge situacije ja nisam nepoznat. A osim kad je to bilo na Mateus, ja to samo ja na neki način sugerirao, Filipe, makni se od tih situacija, tih ljudi, jer vratu nećeš moći pomoći na taj način. Ide lipo nabor, pokažem svojim primjerom kako se to radi, a rješavati nešto na ulici sigurno nećeš ništa uspjeti. Ja. Prethodnih dana Filip je meni slao informacije da u stvari ne može spavati. Ja sam mu sugerirao da ide kod doktora i da vidi sa doktorom što se događa, pa koliko je potrebno da mu doktor koordinira nekakvu terapiju. Mislim da je on to odbivao prvenstveno iz razloga toga što je mislio da će mu to obstruirati njegov eventualni odlazak na grob. Znači, to su jedine informacije koje sam ja imao zbog čega on je u tom stanju i zbog čega eventualno nije otišao kod doktora. Da posjedite, nego me pokazivao razne slike, među ostalog i sliku. Ja sam vidio sliku sa nekim pištoljem, vidio sam i taj kalašnikov i tada sam jednostavno rekao, Filipe, ovo ti nije primjereno, a onda rekao, ne trebate se brinuti ništa o tome, ja to i tako šala. Nikakve indicije nije pokazivao da ima, da stvarno ima to oružje i da ima nikakvu namjeru. Niti je rekao razlog zbog čega je to oružje na vama? Iz Beograda, pa on je pokazao i taj neki kalašnikov koji je bio bez njega na slici, na slici kalašnikova i onako je pričao, ja sam mu ja rekao da mu to nije potrebno, da to nisu način, da je ti ja impresionirati tu curu. Dakle, je on vam rekao da je nabavio? Ne, da on ima posjedu, ne. Na poseban upit, ovom domu, ja napravio ovo zašto on me otim. A to ne možemo, takva pitanja svjedoku, znači samo one okolnosti o kojima svjedok može imati posebni neposredni saznanja činjenica, a nikako se
bio razlog tih financijskih nesigurnosti o kojima ste pričali, koje su se odjednom pojavile tada kad je bilo neposredno prije ovog događaja? Ako vi tako saznanje uopće imate, rekli ste da po vašem mišljenju ili... Kako odjednom došlo do te nesigurnosti? Ne znam, to je ono što je Filip meni govorio, da je već, ne znam kad je još u četvrtom mjesecu, ja mislim sam broda, otišao samostalan život i vjerujem da tijekom samostalnog života novac je naravno nestao. Dobro, to je rekao.